Ljudi moji, dobar vam dan i dobrodošli vi nama nazad u Overwatch. Ako ste gledali naš prijašnji video iz Overwatcha, onda znate da smo ga fokusirali nekako na gospodina naziva Soldier 76. Danas ću vam pokazati jednog drugog heroja, odnosno heroinu da bolje kažem. Ime joj je Pharah i kao što sam govorio u prijašnjem videu, jer i tamo sam je spominjao, ona može ispucavati rakete i može lebdjeti uokolo kao što vidite sad iz priloženog. Ima jetpack s kojim može ograničeno vrijeme lebdjeti, a ima i ovu mogućnost vrlo visokog skoka i onda pucanja po neprijateljima iz sigurne udaljenosti sa svojim raketama, što imaju splash damage, tako da ne morate baš točno pogoditi u njih kako bi ih oštetili. Ok, ovo je Hanzov ultimate ability, kao što vidite poprilično je zastrašujući. Ogromni zmajevi prolaze kroz cijelu mapu i ubijaju vas. Mi sad moramo štititi ovu točku ovdje, a kao što vidite počeli su ju napadat, neko je došao sa Tracerom, vrlo brz lik kojeg je vrlo teško ubiti sa Pharahom, čije rakete naravno putuju neko vrijeme kroz zrak i onda morate ciljati tamo gdje mislite da će Tracer biti sljedeći put. I sad je gotova već, ajde Tracer umri više, daj, ja nije gotova, vidio, pobježe mi, sad sam sam sebe oštetio. Ali ovaj tip će umrijet, jel da hoćeš? Uglavnom morate biti vrlo oprezni za Tracer, nema puno energije, sad imam samo 31 health, ali možete ledjeti okolo i onda možete se tako skrivati i biti malo nepredvidivi. Dok su svi okupirani sa akcijom na tlu, vi ovako iz sigurne udaljenosti na nebu pucate po likovima, pokušavate ih naravno pogoditi točno raketom, ali i splash damage je dobra stvar, pogotovo kad su ovako veliki likovi, onda ih možete eto naciljati i tako, eto vidite kako me ti pogodio. Naprimjer Hanzo i Widowmaker su dosta dobri suparnici za Pharah. Oni vas mogu naravno uloviti svojim brzim oružjem, preciznim i snažnim oružjem, snajperskih onako karakteristika. Zapravo Widowmaker doslovno ima snajper. I onda vas ulove u nebu dok vi lebdite okolo, glupirate se, pucate te rakete, vrlo ste im laka meta, tako da treba se kloniti snajperista. Di je nestala ova Tracer, evo te i gotova si, nisi gotova. O, evo je, i hilala se. Ok, sad pazite ovo, ovo je moj ultimate ability i iskoristit ću ga samo da ubijem gospodičnu Tracer, čisto jer me iritira, jer je tako brza. Ultimate ability od gospodične Pharah je dosta interesantan, zove se barrage i može, kao što sam naziv sugerira, ispaliti hrpu raketa odjedanput. Pomalo nepredvidivih, donekle random raketa, ali opet idu u smjeru u kojem ciljate, ali... Loša stvarana iskorištavanja tog ultimata je u tome, tražim health negdje, gdje ovdje ima healtha, ne znam. U svom slučaju loša strana iskorištavanja tog ultimata je što ste onda potpuno statična meta, samo stojite na mjestu i onda ste tek zanimljivi. Onda ste pogotovo, jeli, zanimljivi Hanzi i Widowmakeru koji vas mogu onda vrlo lako skinuti s neba. Pobjedili smo prvu rundu, ljudi moji, pobjedili smo prvu rundu, idemo na drugu. Dakle, ovo je mod u kojemu morate kontrolirati točku, jedna i druga strana mora kontrolirati tu točku, borite se oko te jedne centralne točke na mapi, imate runde, u prvoj rundi smo pobjedili, ako pobjedimo drugu, gotovi meč, pobjeda za nas, ako oni pobjede drugu, onda igramo odlučujuću treću i tako on to funkcionira. Dok čekate tih 30 sekundi da počne meč, imate ovako jedan zatvoreni prostor koji možete malo istražiti. Blizzard se stvarno potrudio dizajnirati ovo zanimljivo, imate stvari poput ovih košarkaških lopti uokolo koje možete ovako napucati malo. Imate te neke panele metalne koji mogu puknuti i pasti dolje, vidjeli ste ga sad jednog takvog i tako dalje. U svakom slučaju ne smijem se glupirati, moram pomoći timu da osvojimo tu točku. I Pharah nije jako brz lik, ne može sprintati ili nešto tako, ali zbog mogućnosti lebdjenja može opet dosta razumno brzo doći do određene ključne točke, zato što može preskočiti, odnosno preletjeti dijelove mape oko kojih će likovi koji su eto na podu morati ići okolnim putem. Tako može biti dosta brza, lijepo si to obavio Reinharte. E sada točku moramo, jeli, čuvati i paziti. Uspješno je osvojena za nas i gore vidite puni se postotak, 6% je sada, mora to biti i bolje. Ajmo ovog tipa ubiti, gospodin Winston je isto dosta ovako opak lik, ako ga neko zna dobro igrati. Ovaj tip nisam siguran da je baš pretjerano dobar sa Winstonom, ali... Ok, sad sam sam sebe pogodio. Da, definitivno možete sami sebe oštetiti sa Pharahom i trebate biti oprezni kako pucate te rakete. Zapravo idealno je da se nalazite na nekakvom mid range-u ili čak malo dalje kada pucate s tim raketama, jer Pharah nije baš pretjerano učinkovita u situacijama... Ok, šta je ovo bilo? Nije baš pretjerano učinkovita u ovakvim close combat situacijama gdje jednostavno igrate protiv drugih ljudi vrlo blisko Okej, sad sam ju malo odgurao, jeste vidjeli, to je još jedan ability o kojem do sad nisam pričao, sa ferom možete pritiskom tipke E odgurnuti neprijatelje. Okej, ovo je gospodična koja je tank klase i kao takva ima puno energije i jako malo joj je ostalo i možda ju sad neko dovrši i meni pripadne elimination isto. Ah, da, nema veze. Uglavnom, mislim da mi je ovo prvi death, nisam siguran kako ono. Death, drugi death. Okej, koliko imam eliminacija? 9 komada. No, nebitno je to. Bitno je igrati kao tim. Nisu sad bitne individualne eliminacije. Overwatch je timska igra. Igra se 6 na 6. Ako niste skužili, svako bira svog heroja i... čujte, pokušavate napraviti najbolje što možete s tim herojima. Gdje je sad ovaj njegov ultimate? Čuli ste ovaj zvuk motora? To je ultimate ability od jednog lika. Okej, sad ću skočiti visoko i iskoristiti svoj barrage. I kao što vidite, stojim gore... nasred neba, vrlo vidljiv svim neprijateljima, do duše nije bilo nikakvih Widowmakera, nikakvih Hanzi i ostalih koji bi me mogli ubiti i iskoristiti tu situaciju dok sam ja vrlo ranjiv, dok pucam te rakete, jeli, po neprijateljima. Još jedan je pao, ajmo narediti nekakav kill streak, malo, ajmo to napraviti. Okej, ovaj mora umrijeti, Mei je takav troller u ovoj igri, njeni ability su baš ono, čisto trollerski, strašno, evo ga, 5 player kill streak pao i sad će me ubiti ovaj tip, totalno, da. Ja, skoro sam doživio svoj cooldown da mogu iskoristiti ovaj svoj skok, ali nisam uspio. Visok skok je naravno jedna od glavnih prednosti Pharah. Generalno kad se približavate udaljenom checkpointu poput tamo točke A, možete iskoristiti taj skok da biste došli tamo malo brže i kao što sam govorio preleti dio mape. I eto vas tamo za tili čas se kaže, to je normalna stvar za reći. Nemojte mi vi sad govoriti da nije, to je potpuno normalno. Dakle, splash damage je u pitanju sa ovim raketama, tako da u ovakvim situacijama gdje su neprijatelji okupirali neku ključnu točku možete samo nasumice pucati. Okej, ovo je loše, ne, kome... nekome maknuo, tamo sam išao prema healthu i nekome onako malo pogurao i onda je došla Tracer, vidite kako je brza, joj, strašno nešto. Skoro sam došao do healtha i onda bi mogao možda ubiti tu Tracera, ali da, ništa od toga. U svom slučaju opet je spreman moj ultimate i sad bi bilo zgodno javiti ostatku tima da znaju da je moj barrage spreman i to sam upravo napravio pritiskom tipke X, ne, Y, pardon, na tipkovnici. I sada bi mogao taj barrage iskoristiti, skočiti ovako visoko, vidjeti gdje su neprijatelji, sad bi se trebali početi pojavljivati. Nema ih još, ali uglavnom čini se da je ova runda također naša, na 29% smo i da, osvojili smo još jednu rundu, jako dobro. Victory! Jako dobro, da, uglavnom Pharah je dosta zabavan lik kao što ste vidjeli. Možda sam imao play of the game, naravno da nisam. Ne, bio je to Poppin Trex. Igrao je sa Reaperom, ajmo vidjeti njegov play of the game, što je to on tako zanimljivo napravio. A ubio dosta likova, vidi kako su mu se lijepo naredali, strašno nešto. Evo još jedan je pao i treći, da, jako dobro, simpatično. I naravno sada mogu ljudi dati podršku nekim ljudima, uvijek volim dati healerima podršku, tako da svaka čast Mercy, evo healala si protivnički tim do duše, ali nema veze. U svom slučaju, hvala na gledanju još jednog videa iz Overwatcha, vidjeli ste kako se igra sa Pharahom, dosta zanimljivo. Idete okolo, lebdite, skačete vrlo visoko, pucate s raketama, imate taj barrage kao ultimate napad, zanimljiv lik. Trebate znati igra s njom također, ima 200 healtha, nije baš za neku ludu pohvalu taj iznos healtha što ima. Dobro je u kombinaciji sa Mercy, na primjer, kad ju Mercy heala, ona ide okolo i tako dalje. Evo, čak me izbacilo sad, kao da znaju da želim završiti video. Hvala na gledanju još jednog videa u svom slučaju, javite mi kojeg lika želite vidjeti sljedećeg ili ću ja sam izabrati kojeg lika želim pokazati sljedećeg u sljedećem Overwatch videu koji stiže ovih dana igra se Overwatch, to je sada glavna atrakcija, pa odite na HCL forum pričati o Overwatchu, nađite tamo domaću ekipu, lajkajte naš Facebook fanpage Overwatch Adria koji smo linkali dolje u opisu ovog videa, pridružite se tamo ekipi i tako dalje, tako da eto, ako igrate Overwatch, pridružite nam se, vidimo se u sljedećem videu, lajkajte ovaj video, preplatite nam se na kanal ako još niste, vidimo se u sljedećem.